Bog svima, ja sam Gabi i danas ću vam čitati Andersenove najljepše bajke. Jedna od njegovih bajka je Carevo novo ruho. Kraljevi i carevi uvijek moraju lijepo izgledati. Ne mogu se oni tek tako šetati u obučenom odijelu, već neprestano moraju oblačiti sjajne odore. Nekada davno, kada je bilo mnogo careva, to je bilo osobito važno. Po odjeći se odmah moglo zaključiti tko je car, a tko nije. Biješe tako jedan car u nekoj dalekoj zemlji, koji je smatrao da je odjeća najvažnija stvar na svijetu. Nije mario hoće li jesti najskuplja jela i najbiranija jela, niti hoće li svakog ljeta ići u inozemstvo na godišnji odmor. Jedino mu je bilo važno kako će odjeću nositi. Sav novac koji bi pristizao u carovsku riznicu trošio je na odjeću. Vodio je nove tkanine i svakog pitana kupovao nova odijela. Na kraju je pola plaće bilo zatrpano njegovim hlačama, plaštenjima i košuljama. Svakog dana deseci ljudi ništa drugo nisu radili nego šivali carevu novu odjeću. Najskuplji bašun i najljepše krzno krojilo se za carske plaštove. Hlače su izrađivali od najfinijeg pamuka, a kaputići obrubljivani snježnom bijelim harmelinom. Čak su i carovske gaće bile izvezane čipkastim uzorcima. Car je imao posebnu odjeću za svaki sat u danu. Za doručak bi oblačio crvene bašunaste hlače i bijelu svilenu košulju. Popodne bi nosio veličanstveno plavo odijelo prekriveno zlatnim nitima, a na večer bi odlazio u kazalište, odjeven u sjajan crni brokat. Naravno, nedjeljom je nosio još svečanije ruho. Život u glavnom gradu ove carevine biješe vrlo zanimljiv. Na velikom se središnjem trgu svakoga dana održavao sajam. Bilo je tu svega i svačega. Prodavala se riba, povrće, voće i svakojaka druga hrana. No najvažnije od svega bila je prodaja raznih tkanina. Jedan trgovac prodavao je bašun, drugi najfiniju čipku, a treći prekrasne plašteve. Nisu se morali bojati da neće prodati svoju robu, jer je car kupovao gotovo sve što se moglo odjenuti ili iz čega se mogla sašiti odjeća. Car je naime bio jako bogat. Jednoga dana u grad stigoše dva prevaranta. Doznali su za veliku gradsku tržnicu, pa su se nadali da će se na lak način domoći novca. Čuvši da car luduje za lijepom odjećom, skovali su zgodan plan. Razglasiše ti obješenjaci da su najbolji tkalci u čitavoj zemlji. Svakome koga bi sreli, govorili su: izrađujemo najljepše tkanine i odjeću koju možete zamisliti. Boje su veličanstvene, a uzorci prekrasni. Tko jednom odijene ruho izrađeno od naših tkanina, nikada više neće kupovati od drugih majstora. No, upozoriše varalice, naša je odjeća ujedno i magična. Mogu je naime vidjeti samo ljudi koji su pametni i koji dobro obavljaju svoj posao. Za glupe i nespretnjakoviće ona je nevidljiva. Što? Uzvikne car kad mu dvorjani ispričaše o dvojici tkalaca. Oni izrađuju odjeću koju vide samo pametni. Da, veličanstvo, odgovori carev sluga koji je to čuo na vlastite uši. Brzo, nađite te tkalce i dovedite ih da rade u mom dvorcu, reče car i s mjesta pošalje sluge da potraže dvojicu lukavih tkalaca. Nije im trebalo puno vremena da ih nađu. Prevaranti su još uvijek stajali na trgu i hvalili se onime što navodno mogu učiniti. Pođite s nama u carev dvor, pozovu ih sluge. Tako se tkalci upute k caru. Dobro su znali koliko bi novaca tamo mogli zaraditi, pa se značajno pogledaju. Za sad im sve ide kako su zamislili, a u dvorcu ih lijepo primiše i odvedeše u prekrasnu veliku sobu punu tkalačkih stanova i pređe. Svaki od njih dobio je vlastitu spavaću sobu. Car ih odmah povede na razgovor. Nestrpljivo je čekao da upozna te vrsne majstore.
načinite mi najljepše ruho, kako još nikada nitko nije nosio. Za 2 tjedna održava se velika carska procesija, pa želim izgledati veličanstveno kako mi i dolikuje. Ako ste doista tako dobri tkalci i krojači, kao što pričate, dobro ću vas nagraditi. Na usluzi, vaše veličanstvo. Pokloniše se varalice. Daćemo sve od sebe, ali trebat će nam dosta zlata, srebra i svilene pređe. Osim toga, želimo biti sami u radionici, jer naše umijeće mora ostati tajno. Kada budemo pri kraju s poslom, pozvat ćemo vas. To će istina malo potrajati. Kao što znate, početak je najteži. Car im dade puno torbu zlatnika da odmah mogu početi tkati. Zahvaljujem, veličanstvo, rekoše varalice. To će biti dovoljno za početak, no uskoro će nam trebati još. Odjeća koju izrađujemo nije jeftina. I tako dvojica varalice postaviše svoje tkalačke stanove nasred velike sobe. Svakoga dana dostavljana im je nova vreća dragocjene pređe, no na tkalačkim stanovima ništa se nije moglo vidjeti, a kako bi se i moglo vidjeti kada su bili prazni. Obješanci su, naime, s mjesta sakrili svu pređu koju bi dobili, a kad bi tko ušao u sobu, pravili bi se kako marljivo tkaju. Izgleda da nisam ni pamet koju bi dobili, a kad bi ko ušao u sobu, pravili bi se kako marljivo tkaju. Izgleda da nisam ni pametan ni dovoljno obavljam svoj posao, mislio je sluga koji je svakodnevno donosio novu torbu zlatnika. On naime nije vidio nikakvu tkaninu na tkalačkim stanovima. Naravno, nije želio da drugi vide kako je glup, pa se pretvarao kako mu se tkanina jako sviđa. Krasnih li boja, kako li ste to samo uspjeli napraviti? Car će biti jako zadovoljan. Kad bi sluga izašao, varalice bi prasnule u smijeh i nastavile igrati šah. Sva sreća što su ga ponijeli sa sobom, jer bi inače, ovako besposleno, umrli od dosade. Svake noći prednjaci bi se skrivali i skradali iz dvorca i prodavali pređu koju su dobivali za tkanje. Kako pređa biješe skupa cijena, dobivali su za nju puno novca. Htio bi znati kako tkalci napreduju s poslom, reče nakon nekoliko dana car svom prvom ministru. Molim te, otiđi pogledati. Ministar pokuca na vrata radionice. Varalice s mjesta sakriše šah i donese na svoje tkalačke stanove. Prsti su im marljivo radili kao da doista tkaju. Uđite, rekoše. Ministar otvori vrata i ugleda ih kako sjede za tkalačkim stanovima. Priđe bliže i stavi naočale na nos. Ništa, zatvori oči i ponovno ih otvori. Ništa. Zar je moguće da sam glup? Pomisli i sretne se od užasa. Ne smijem dopustiti da drugi primijete kako ne vidim tkanje, jer će pomisliti kako ne obavljam dobro svoj ministarski posao. I tako ministar glasno reče, prekrasno, boje su divne, a uzorci doista nešto posebno. Siguran sam da će se caru svidjeti. Još se malo pravija kako razgledava tkaninu, a potom se vrati caru i reče mu isto što i varalicama, te doda kako tako nešto čudesno nikada u životu nije vidio. Prođe još 2 dana. Car je želio znati hoće li tkalci biti brzo gotovi, pa pošalje k njima jednog svog visokog časnika. Bio je siguran da je i taj čovjek pametan, poput ministra, i da dobro obavlja svoj posao. On će dakle također moći vidjeti kako tkalci napreduju. Otiđi u radionicu, pa ćeš mi izvijestiti kad će moja odjeća biti gotova, reče mu car. Časnik se uputi do radionice i kuca na vrata. Varalice brzo skriju karte. Jedan sjedne za tkalački stan, a drugi se pretvarao da šije. Kad je časnik ušao, obojica izgledaju jako zaposleni tkanjem i šivanjem.
Strašno, zgrozi se časnik. Pa ja ne vidim nikakvu tkaninu. Je li moguće da nisam sposoban za svoju službu? Ministar je vidio lijepe uzorke. On je dakle dobar u svom poslu, a ja nisam. Naravno, časnik to pomisli u sebi, a glasno je rekao: "Oh, doista prekrasna odjeća." Izašao je brže nego što je ušao, bojeći se da tkalci ne otkriju kako on zapravo ne vidi ništa od njihova posla. Car je pak napričao koje šta o prekrasnoj tkanini, divnim uzorcima i veličanstvenoj čipki. Car je bio jako zadovoljan. "Imat ću najljepše ruko na svijetu," mislio je zadovoljno. Nakon tjedan dana tkalcima je počelo polako isticati rok. Ubrzo se trebala održati carska procesija, a dotle odjeća mora biti gotova. "Vrijeme je da odem i sam pogledati," odluči car, pa se u pratnji s nekoliko sluga uputi do radionice, ukuca na vrata i uđe. Tkalci su izgledali vrlo zaposleni, dodavajući jednom drugom pređu i tkajući nevidljivu tkaninu. Car samo što se ne onesvijesti, shvativši da ne vidi ništa. "Zar je moguće da nisam dobar vladar?" pitao se. "Ili sam možda glup? U svakom slučaju, to nitko ne smije saznati. Mogli bi me svrgnuti s prijestolja ili protjerati iz zemlje. Kako bih tada kupovao skupu odjeću? Ne, pretvarit ću se da i ja vidim ono što su drugi vidjeli." I tako car zadivljeno zamlatara rukama i uzvikne: "Čarobno, fantastično, super! Nikada još nikome nije uspio napraviti nešto slično. Kad se pojavim u svom novom ruhu pred podanicima, razgoračit će oči." Da, potvrdiše lopovi. "Pogledajte samo ovu najfiniju kinesku svilu, pa ovaj veličanstveni brokat, a tek izvezane paunove oči, sjajno," potvrdio je car da uživa gledajući tu krasotu. "Nikada u životu nisam vidio nešto slično." A nastavak morat ćete sami pročitati. Posudite ovu knjigu u knjižnici i dalje saznajte sami.